Ove srijede Tuzlanski glas realizujemo u mjesnoj zajednici Dokanj. O stanju ovoj mjesnoj zajednici, aktivizmu građana, projektima koji su rađeni i na kojima će se tek raditi, razgovarat ćemo u nastavku. Naš današnji sagovornik je Saša Brčina, predsjednik savjeta ove mjesne zajednice. Dobar vam dan. Dobar dan i želim da pozdravim sve gledaoce RTV7. Šta bismo u najkraće mogli reći o vašoj mjesnoj zajednici kada je riječ o broju stanovnika i površini? Evo ovako, naša mjesna zajednica se prostire od, znači imamo Dokanj, zaseoke Hidani, Crno Blato, Brkani i Svojtinu. Prema zadnjim popisima bilo je nekih oko 1300 stanovnika, s tim da taj broj je sigurno manji jer dosta mlađe populacije je iselilo iz mjesne zajednice. Dakle, i ovdje standardan problem ostaje uglavnom starija populacija ili ljudi srednje životne dobi, mlađi i odavde odlaze, jeli? Nažalost, mlađi odlaze. Ovdje je većinom starije stanovništvo, nešto malo još što je ostalo je srednje populacije, a mislim da nekih 70% čini ta starija populacija. Da, što se tiče društava, udruženja ili drugih aktivista u mjesnoj zajednici, postoje li oni, na čemu su najviše angažovani? Kao udruženja mi imamo lovačko društvo, imamo kulturno-umjetničko društvo Sveti Ilija i imamo udruženje penzionera. Da, oni su aktivni. Oni su aktivni i djeluju na području mjesne zajednice. Što se tiče infrastrukture, šta možemo reći? Kakva je trenutna situacija, trenutna slika i na čemu se evo radilo u protekloj godini? Pa ovako, što se tiče infrastrukture i možemo reći da je u dosta dobrom stanju. Ima još neki sjednica koji se trebaju uraditi i to ćemo uraditi u narednom periodu. U protekloj godini smo radili sanacije dijela puta u Crnom Blatu, makadamskog puta. Također smo radili sanaciju dijela puta u Martinovićima koje je stradalo u poplavama u junu 2023. godine. Vršili smo koordinaciju sa saobraćajnim komunikacijama vezano za javnu rasvjetu. Također smo u protekloj godini podnijeli, to jest izvršili predmjer za još 350 metara puta koji će biti osvjetljen. Predračun je urađen i u ovoj godini bi trebalo biti realizovano. U protekloj godini smo također imali i čišćenje korita na više dijelova. U više dijelova to su tačke koje su bile kritične da ne bi došlo do izlijevanja rijeke i ugrozila kuće. Što se tiče planova za ovu godinu, evo neke ste već spomenuli, imali i ostali? Pa ovako, planova za ovu godinu imamo imamo u naselju Crno Blato Gajići imamo jedan dio asfaltnog puta koji trebamo sanirati, rekonstrukciju nekih možda 150 metara. Također imamo dio javne rasvjete koji također gdje je potrebna rekonstrukcija kompletnog voda u dužini od nekih 500 metara. U suradnji sa službom za komunalne poslove grada Tuzla postavili smo jednu lokaciju odredili smo lokaciju za postavljanje jedne autobuske stanice u naselju Hidani. To je već dio je urađen, a postavljanje same stanice bi trebalo biti ovih dana završeno. Što se tiče aktivizma građana, šta možemo reći? Koliko su oni aktivni? Koliko se odazivaju akcijama koje organizujete ili postoje li možda neke njihove inicijative? Pa ovako, što se tiče građana, mi imamo jako dobru saradnju sa građanima u svakom smislu, u tipa dojavama ako je neki problem negdje, ili evo mi smo jedna od prvih prigradskih mjesnih zajednica koji smo dobili selekciju otpada i evo to se uredovalo i to funkcionuje sasvim odlično, znači selekcija otpada, papir, karton i ovo ostalo, ostali otpad se selektuje i redovno vozi iz mjesne zajednice. Evo čujemo, dakle, na mnogim
područjima, možemo tako reći, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego evo u regionu, konkretno u Hrvatskoj, veliki su problemi sa selekcijom otpada. Vi ste taj problem riješili, dakle građani sarađuju i to je zapravo najbitnije. Najbitnije je da građani sarađuju. Mi smo imali u početku problema, nisu dobro odvajali, možda se nisu ni snašli, međutim, evo kako je vrijeme odmiče, to se uredovalo i sasvim odlično funkcioniše. Da, i evo za kraj, dakle, spomenuli smo planove, možda neku poruku građanima, pozvati ih, šta biste mogli očekivati od njih i šta biste im željeli poručiti? Pa ovako, što se tiče, mi imamo, kako što sam već naglasio, jako dobru saradnju sa našim građanima i molio bih, ako vidi neki problem, da nam to ukažu, jer mi, iako smo na terenu, ne možemo vidjeti u svakom momentu svaki problem koji se nađe, tako da ih molimo da jave ili u mjesnu zajednicu, ili meni lično, ili bilo kome od članova savjeta, tako kako bi mogli reagovati. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vam.